Bem ti! Sve u redu, nemoj mi dati u visini glave. Nego ovako baci. Ja ću skočit sve sigurno, budi uvjeren. I to on vata sve ako dati u visini glave. Ili u visini ruku njegovu. Yes! Yes! Yes!
strana kartnik koji on. Važe, dragi, ne mogu vjerovat! Uvijek se cetani zabije kod. Katastrofa. Pa, strašno. Ajde, stavljamo. Pregled igre, 2 metra oko sebe. Dobro.